Isusu sabrani iznova nakon 40 dana u svojim crkvama. Vjernici su danas proslavili četvrtu uskrsnu nedjelju, nedjelju dobroga pastira. Svečano je bilo misno slavlje u župnoj crkvi Bezgrešna srca Marina u Slavonskom Brodu, iz koje je ponovno nakon mjesec i pol dana svoje vrsne tišine zbog pandemije odjekivala Aleluja. Jako sam sretna, ne mogu opisati, nema te riječi koja mi je danas, evo sva lebdim od sreće što smo napokon, pratili smo misu na daljinu, nije bilo ni jedan dan da se nismo vidjeli, ali ovo je nešto neopisivo. I mi smo zadovoljni, hvala Bogu, neka je krenula ovim malim koracima, ali bit će sve bolje i bolje. Hvaljen Isus znači nam mnogo, jedva smo čekali, hvala Bogu da smo i dočekali. Jako mi je nedostajalo. Sveta misa. Vratila sam kod kuće, ali ovo je ipak nešto za dušu drugačije. Jedan smo dočekali, evo, ja osobno, ja sam pjevač i ne mogu dočekati evo da počnem pjevati. Doista mi je evo prekrasno danas bilo čuti i doživjeti da se cijeli zbor odazvao i da smo onako od srca Gospodinu zapjevali Aleluja. Uvijek hvalimo Gospodina, ali pjesma je nešto posebno. Dvostruka molitva. Tako je, dvostruka molitva. Danas je bila, ja bih rekla, i na kub i još više. Božja riječ pak progovorila je o dobrome pastiru Isusu koji vrata svojih vječnih pašnjaka otvara svima. Isus govori da smo sigurni u njemu. Da smo u njegovom ovčinjaku sigurni. Na drugom mjestu će Isus reći, kada se izgubi jedna ovca, on ostavlja onih 99 i ide tražiti izgubljenu. Isusu je stalo do svake osobe. Danas je i svjetski dan molitve za duhovna, svećenička i redovnička zvanja, jer žetva će velika, a radnika je malo, piše u Evanđelju. Molite za svećenike, za časne sestre, molite za naše biskupe koji itekako imaju odlučnu ulogu u ime Isusa Krista, postali su biskupi i oni itekako sada ih slušamo u vrijeme ove pandemije. Treba nam riječ biskupa i danas. Gospodin poziva, evo ja posebno molim da se ti koji se osjećaju pozvanima i odazovu. Treba vas i redovnika i redovnica. Treba. Božja njiva puno traži. A kako bi mlade potaknuo da dođu bliže Gospodinu, župnik Andrija najavljuje uvođenje još jedne nedjeljne mise i to one večernje za mlade. I to već sljedeće pete uskrsne nedjelje na spomendan blaženog Ivana Merca. Jer je sveti Ivan Merc zaštitnik mladi i vjerujem da će to ostati u tradiciji crkve, da je, nadam se, na kraju ove pandemije na blagdan spomena svetog Ivana Merca krenule su mise za mlade u ovoj crkvi. Ali ono što je važno naglasiti, mise će i dalje biti uz posebne mjere zaštite i opreza kako su ih propisali epidemiolozi. Ljudi su se već na to navikli i oni sami to prave red. Iako smo odredili ekonomsko vijeće da radi dezinfekciju u ruku svima koji uđe, raspoređuje ih, ali oni su sami već toliko u tome zaživjeli. Sami znaju to. Obilježili smo crkvu, gdje ko može sjesti, tako da je sve bilo u najljepšem redu. A kad god vrijeme to bude dopustilo, mise će se slaviti i na otvorenome, u dvorištima ili parku pokraj crkvi, kako bi što više vjernika moglo i doći. Hvala Bogu da je i danas došao taj dan i nadamo se da će biti sve bolje i bolje, da će se te mjere sve smanjiti, da će biti konačno ozdravljenje od ovog COVID-a.